Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Mjesečni horoskop za april 2024. Astrolog Nevenka Blažik. Ovan, za vas i dalje traje vaš mjesec makar do 19. aprila, dok sunce ne bude prešlo u znak bika. Već na samom početku mjeseca Merkur, planeta komunikacije, dolazi u isti znak gdje su i sunce i Venera, u vaš znak Ovna, te tako vam ovaj mjesec počinje dinamično aktivno, pa ste puni ideja i planova, bolje raspoloženje, misli su vam organizovane, sve ide po planu, možete očekivati pozitivan razvoj događaja vezan za situacije koje su započete početkom marta. Do sada ste čekali bolje dane, pa evo stigli su. Ovo posebno važi za one koji žele da naprave veće promjene na polju svoje karijere ili se bave privatnim poslom. Odlična komunikacija sa okolinom vam može omogućiti da dođete do željenih informacija i da vrlo brzo ostvarite neki svoj poslovni projekat. Dobar je period da završite neke birokratske obaveze, riješite neke dugove i pozajmice. Period druženja i novih poznanstava je ispunjen šalom i dobrom pozitivnom energijom. Mlad mjesec u vašem znaku će dodatno da vam pomaže da stanete na noge i organizujete i svoj privatni život. Samo je važno da ne brzate i ne forsirate ništa. Vjerujte da će sve doći na svoje mjesto, makoliko u datom trenutku djelovalo usporeno i drugačije od onoga što ste zamislili. I samo zdravlje naravno da će biti dobro, sem u toku druge nedjelje aprila, kada se možete osjećati mentalno iscrpljeni i kada bi mogli da imate problema sa spavanjem. Ubacite više šetnji, redovnu ishranu i malo lagani vježbi će učiniti čudo za vaš imunitet. Što se tiče ljubavi, za slobodni period kada mogu da upoznaju zanimljivu osobu preko rođaka, komšije ili bliskog prijatelja, na možda nekom kraćem putovanju. Za one koji već uživaju pored svog partnera, period kada ćete moći da razgorite stari plamen, da bolje komunicirate s drugom stranom i da unesete malo svježine u svoj dom, sem sredinom aprila kada su mogući nesporazumi, posebno sa starijim ukućanima, kada će do maksimuma doći do izražaja generacijska razlika. Još malo pa će doći i vaših 5 minuta, samo budite strpljivi. Već na samom početku mjeseca dobit ćete priliku da postavite temelje za neki poslovni ili privatni projekat koji ste odlagali već jako dugo vremena. Od 5. aprila vaša planeta Venera ulazi u znak Ovna i tako polako najavljuje sretan period za vas na svim poljima života, jer već od 3. nedjelje aprila i samo sunce prelazi u vaš znak. Venera 29. aprila prelazi također u vaš znak. Mars prelazi 30. aprila u Ovna. Venera pored sunca u Ovnu će u vašem znaku momentalno da vam napuni baterije i probudi prvenstveno privatan ljubavni život, ali u isto vrijeme dolazi i do poboljšanja situacije na radnom mjestu, bolja komunikacija s kolegama i nadređenim, pa možete da očekujete i male bonuse ili pak novu ponudu za drugo radno mjesto, posebno u drugoj polovini mjeseca i to zahvaljujući punom mjesecu i Škorpije. Do sada ste nekako bili kao vuk samotnjak, ali od sredine mjeseca osjetit ćete potrebu da budete više u krugu svoje porodice, bliskih prijatelja ili drage osobe. Za one koji su u potrazi za srodnom dušom, april mjesec zasigurno pred sami kraj donosi prijatno iznenađenje. Ne dozvolite da vas porodične i poslovne obaveze spriječe da i ovoga mjeseca samo razmišljate i sanjarite o nečijem lijepom društvu i razmjeni ljubavi. Oni koji već uživaju pored partnera, ovaj mjesec će im donijeti mogućnost da se još više međusobno razumiju i ugode jedno drugom. Uživajte u sitnim životnim radostima. Možete očekivati i poklone, pozive na proslave kao i lijepe vijesti od rođaka. Što se tiče zdravlja, period kada je generalno sve dobro, ali ipak ne treba da se prepustite vašem dobrom poznatom hedonizmu i zaronite u more gurmanske hrane i slatkiša. Uživajte, ali umjereno, u svemu, što više u prirodu, među cvijeće i zelenilo, i eto dobrog zdravlja. Blizanci, u toku marta sve vam je išlo malo gore, malo dole, ali ste vi to stoički izdržali i sada ste spremni da zablistate u aprilu, bilo da se radi o poslu, karijeri, domu, porodici, partneru. Zahvaljujući Marsu koji se nalazi u znaku riba, sve do kraja aprila imat ćete prilike da promijenite ritam svoje svakodnevnice, bolje se organizujete, stupite u kontakt s važnim osobama koje vam mogu pomoći kako savjetom, tako i konkretno uslugom. Također i vaša planeta Merkur na početku mjeseca prelazi u retrogradni hod, pa vam i odatle stižu pozitivne energije, samo nemojte brzopleto procjenjivati ili zaključivati, posebno sredinom mjeseca, jer bi mogli sebi, a i drugima da napravite nepotrebni problem. Isto tako pripazite na svoje financije, samo dobre preporuke ili detaljna pretraga vezana za neki proizvod koji želite da kupite će vas spasiti, da ne bacate pare u vjetar, a isto važi i za bilo kakve dogovore i obećanja ili pak sklapanje poslovnih ugovora i potpisivanje bilo čega birokratskog. Što se zdravlja tiče, opet zbog brzanja, slabija koncentracija, nesanica, povremene nagle promjene raspoloženja. Reagovat ćete na promjenu vremena, pa bi bilo dobro da se odmarate ili radite neke laganije sportske aktivnosti kako biste se opustili. Pripazite se u prevozu pred kraj druge i početkom treće nedjelje aprila, posebno na raskrsnicama i pješačkom prelazu. Ne budite zaboravni kada je riječ o izhrani, više povrća, barenog, tečnosti, i ako osjetite potrebu dodajte u izhranu neki vitamin ili suplement. U privatnom životu za one koji su u potrazi, april mjesec donosi ili u periodu mladog mjeseca u Ovnu ili pak pred kraj punog mjeseca u Škorpiji mogućnost da na vrlo neočekivani način upoznaju osobu koja će im zagolicati intelektualnu i emotivnu maštu. Za one koji već uživaju pored jače ili ljepše polovine, april mjesec donosi dobru priliku za razgovore koji će razjasniti neke nedoumice planiranjem vezanim za uređenje doma ili pak s provođenjem planova o prinovi u porodici. Sredinom mjeseca imat ćete obaveze oko starijih članova domaćinstva, ali će sve na kraju proći dobro. U periodu kada je sunce u Ovnu vi obično imate dinamičnu svakodnevnicu koja se nekako stalno vrti oko vašeg posla i karijere. Sada će vam početkom druge nedjelje aprila uz uticaj mladog mjeseca iz Ovna sve to više još da se naglasi. Pojavit će se situacije koje će vas natjerati da se zapitate da li je to što radite za vas dobro, profitabilno i ima budućnosti, i vrlo brzo će odgovori da se pojave, možda će biti toliko očigledni, ali ispratite znakove pored puta i sve će biti dobro. Pred kraj aprila, kada bude bio pun mjesec u Škorpiji, kada Mars bude prešao u znak svog sjedišta znak Ovna, a Venera prešla u znak svog sjedišta znak Bika, vi ćete ući u period kada ćete moći da ubirate plodove svog mukotrpnog rada i da dobijete zasluženo priznanje za trud, a i financije vam se mogu vidno poboljšati, ali zbog ovog Marsa u Ovnu u koji će se pridružiti Merkuru i Veneri, može da se pojavi nestrpljenje što nije svojstveno vama i određeno napadno ponašanje što tek nije vaša prava priroda, te tako ta rastrzanost između toga može malo da vam poremeti imunitet i donese probleme sa migrenom, kiselinom u želucu, nesanicom ili malaksavošću. U privatnom životu, oni koji uživaju pored partnera, april mjesec donosi mogućnost da se odradi neki zajednički projekat koji će učvrstiti temelje vašeg odnosa. Za one koji traže partnera, od sredine mjeseca kada sunce pređe u znak Bika, vama u susret može doći interesantna osoba s kojom vrlo brzo ćete moći da se nađete na istim talasnim dužinama. Početkom aprila, kada tranzitni Merkur bude iz Ovna kretao u svoj retrogradni hod, u periodu od 2. do 25. aprila, ultraintelektualni, brzi, komunikativni i strastveni Merkur će vam probuditi želju za istraživanjem, planiranjem i sprovođenjem iz riječi u djela svih vaših planova i projekata koji su sada dočekali svojih 5 minuta. Možete očekivati pomoć ne samo nadređenih, već i kolega i poslovnih veza i poznanika u ovom periodu, a naročito u periodu mladog mjeseca možete očekivati i nove poslovne ponude ili pa poboljšanje radnih uslova i same plate, a za one koji su u potrazi za poslom uz nečiju pomoć ćete zasigurno doći do željene poslovne pozicije. Od sredine mjeseca i financije će biti vidno bolje zbog sunca, Merkura i Venere u znaku Ovna, ali pripazite se kraj mjeseca kada bude pun mjesec u Škorpiji da ne dođete u situaciju da potrošite više novca nego što bi trebalo. Što se tiče zdravlja, dosta miran period, sem u periodu druge i četvrte nedjelje aprila kada se mogu javiti problemi sa srcem i kičmom i bolovi u stopalima. Više sunca, pojačajte ishranu sa bijelim mesom ili ribom, izbacite gaziranu i alkohol i što više vode i prirodnih sokova. Na privatnom planu za one koji su u potrazi za srodnom dušom mogu je u toku aprila sresti među prijateljima ili preko društvenih mreža, u nekom klubu ili nekom mjestu zabave. Za one koji su već pored svog partnera, april donosi barem od prve polovine puno ljubavi, strasti i lijepih nježnih trenutaka, dok bi u drugoj polovini fokus bio usmjeren na uređenje zajedničkog doma, proširenje porodice ili pak brizi za jednog starijeg člana domaćinstva. Djevica. April mjesec, barem prva polovina, će vam u život donijeti puno akcije i dinamike, pošto će vaša planeta Merkur od 2. aprila biti u vatrenom znaku Ovna u svom čuvenom retrohodu sve do 25. i potpuno aktivirati vašu svakodnevnicu, povremeno prekidajući monotoniju, ali i ponekad unoseći nered u vaš dobro osmišljen raspored. Zbog brzine kojom Merkur u Ovnu funkcioniše i vi ćete isto tako mnogo čemu da mozgate, posebno na polju financija i pokretne i nepokretne imovine zbog retrohoda. Ovo je dobar period kada možete da završite neke birokratske ili zakonske obaveze, posavjetujete se sa nekim autoritetom kojem vjerujete, raspitate se možda za neki drugi bolje plaćen posao. Želite da se oslobodite nekih starih navika kao i svega onoga što vam već neko vrijeme unosi disharmoniju u život, sada možete. Mnogi od vas pokušavaju da urede daljnji tok svoje karijere, mnogi žele da dovedu svoje zdravlje u balans, a mnogi pak žele da uspostave harmonične odnose sa ukućanima i da nađu se na istim talasnim dužinama sa svojim partnerom. Od sredine aprila kada sunce bude prešlo u znak Bika, to jest od 25. aprila, mnoga vrata će vam se otvoriti i puno pozitivne energije će ući u vaš život i imat ćete prilike da ostvarite mnoge svoje želje i projekte i da na taj način popravite svoje mentalno i fizičko zdravlje. Također je važno u toku aprila da promijenite režim ishrane kao i vježbe, u zdravom tijelu zdrav duh. Moguće je da ćete u toku druge i posljednje nedjelje aprila, kada budu na snazi mlad mjesec u Ovnu, to jest pun mjesec u Škorpiji, imati prilike da poboljšate svoje financije kao i da obnovite i poboljšate odnos sa svojim rođacima i bliskim prijateljima, sa kojima u posljednje vrijeme baš i niste imali najbolji odnos. Pred sam kraj mjeseca kada Mars bude prešao u znak Ovna, a Venera u znak Bika, vama će se ukazati prilika da završite započete promjene vezane ili za dom ili pak za radno mjesto i karijeru. Vaga. Ovog mjeseca sve će biti u stilu ja naspram drugih, potpuni fokus na vaš doživljaj svijeta i ljudi oko vas. Način na koji posmatrate život će se promijeniti, jer će u vaš život već na početku mjeseca ući osoba koja će vam od srca pomoći da prevaziđete neke teškoće koje vas muče već neko duže vrijeme. Imaćete potrebu da budete u stalnom kontaktu s drugima, bićete otvoreni i komunikativni, posebno u periodu kada vaša Venera pređe u znak Ovna, pa će tako i vrlo vrlo važne informacije da brzo stignu do vas po pitanju posla, financija i karijere. U periodu mladog mjeseca u Ovnu možete očekivati da ćete biti neočekivano puni snage i volje za životom. Trebaćete ljubava i davaćete puno ljubavi drugima. U periodu kada sunce pređe u Bika i bude u toku retrogradnih od Merkura kroz Ovna od 2.4. do 25. vaša svakodnevnica će se promijeniti, bit će bolje organizovana, koncentracija će vam biti na zavidnom nivou. U toku ovog perioda energija će biti povoljna za sve koji žele da promijene posao, da ozvaniče svoj odnos sa partnerom, a nekima će želja za susret sa srodnom dušom biti ispunjena, posebno između 19. i 20. aprila kada se Mars iz Riba bude spokojio preko snažnog aspekt sekstila sa Jupiterom i Uranom iz Bika i kada Venera bude imala konjunkciju sa sjevernim čvorom, prije nego što promijeni znak i pređe u Bika 30. Što se zdravlja tiče, morat ćete malo više računa da povedete o ishrani. Kafa i slatkiši baš i nisu zdravi toliko da budu osnovni sastojak vaše svakodnevne ishrane. Također probajte da unesete što više tečnosti, manje kafe, više sokova. Posavjetujte se sa svojim ljekarom ili pak uz savjete nutricioniste, izmijenite svoju ishranu i tako ojačajte svoj imunitet. Aktivirajte se, šetajte, vježbajte, posebno posljednje nedjelje aprila kada bude pun mjesec u Škorpiji i kada i Mars, planeta akcije i snage, bude prešao u znak Ovna i mnogima, ne samo vama, promijeni dotok pozitivne energije koja vam puni baterije. U domu su moguće promjene, kontakt s majstorima, popravke, renoviranje, kupovina novog namještaja ili nekog električnog aparata. April mjesec za vas će biti period buđenja i aktiviranja na svim životnim poljima i trebalo bi do maksimuma da ga iskoristite. Prošlog mjeseca vama su se desile neke stvari za koje niste se nadali da mogu da vam se dese. Sunce iz Ovna je pokrenulo neke događaje, a početkom aprila kada Merkur iz Ovna krene u svoj retrofazu, ti događaji će se i okončati, ili pak stvoriti uslove da krenete iz početka i donesete još bolje odluke, koje će zasigurno da vam donesu sreću nadalje. Već duže vremena osjećate kao da vam se sve što radite predstavlja opterećenje i neželjenu obavezu, ali sada od aprila, posebno u periodu kada bude mlad mjesec u Ovnu, situacija u vašoj svakodnevnici će se promijeniti i dolaze zasigurno bolji dani. Posebno vidljive pozitivne promjene stižu od početka aprila kada Venera bude prešla u znak Ovna, a poslije toga od 19. aprila i sunce pređe u znak Bika, a kraj mjeseca vaš Mars pređe u znak Ovna. Ove energije će vam pomoći da obnovite samopouzdanje i da pronađete način da opet budete sretni i zadovoljni. Mnogi od vas, zahvaljujući dinamičnim energijama trigona između vašeg planete Marsa iz Riba i Jupitera i Urana iz Bika, u trećoj nedjelji aprila će imati prilike da poboljšaju uslove na radnom mjestu ili pak da poboljšaju poslovni ugovor, a neki i da se zaposle. Oni koji se trude da drže svoje zdravlje dobrim ili da se oporave od sredine aprila, zajedno sa Suncem i Merkurom i Venerom, mogu da očekuju vrlo pozitivne rezultate. Biće samo vrlo važno u ishranu ubaciti što više povrća, zeleniša, kuhanog i barenog mesa, bijelog, i što više salate, kiseliša, kao i želudac i jetra, žučna kesa, mogli bi da ojačaju i da na taj način podignete imunitet. Situacija u domu će do sredine aprila biti i dalje nedefinisana, povremeno mogu da izbiju generacijski sukobi i nesporazumi, a moguće i da ćete se aktivnije baviti zdravljem jednog starog člana porodice. Što se tiče vašeg partnera, sve okej, za one koji su u potrazi za srodnom dušom, od 20. aprila pa nadalje, posebno poslije 30. aprila kada Mars bude prešao u znak Ovna, mogu da očekuju zanimljiv susret na potpuno neočekivanom mjestu sa vrlo harizmatičnom osobom. Oni koji su pored svog partnera, prva polovina aprila ne donosi neke veće promjene za razliku od druge polovine, kada bi strasti i ljubav mogli ponovo da ožive i da vam donesu mnogobrojne lijepe trenutke između 4 zida, pa samim tim možete očekivati stabilizaciju odnosa, vjeridbu, a i oni koji planiraju trudnoću i proširenje porodice imaju šanse za to. Strijelac. Prva polovina aprila i dalje vam ide na ruku zbog sunca i Merkura u Ovnu, koji svojim vatrenim temperamentom vam i dalje pomažu da nađete brzo rješenje za neke prepreke na vašem putu. Na samom početku mjeseca planeta komunikacije Merkur kreće u svoj retrohod i polako raščišćava konfuzne i nedorečene situacije na samom radnom mjestu, kao i odnosu sa bliskom osobom. Sve će polako da bude jasnije i bolje. Posebno u periodu mladog mjeseca u Ovnu od 8. aprila imat ćete priliku da doživite onu uzrečicu "kolo sreće se okreće" i to baš na vašu vodenicu. Potpuno neočekivano može vam se ostvariti neka želja koja već dugo čuči i negdje skrivena iz straha da nije dovoljno realna i praktična. Od sredine aprila, kada sunce pređe u znak Bika, fokus će se prebaciti na vaše polje svakodnevnice, poslovnih obaveza i navika, kao i rutina, ali isto tako i na vaše zdravlje. Posebno obratite pažnju na zdravlje u periodu od 17. do 24. Izrana bi trebala da ima u sebi što više žitarica, mliječnih proizvoda, više voćnih sokova i vitamina, odnosno suplemenata, i lagane vježbe na otvoreno mogu i tekako da pomognu u jačanju imuniteta. U domu situacija nepromijenjena, oscilacije zbog generacijskih razlika, moguće su vijesti od daljnih rođaka, a pred kraj mjeseca bit ćete nakratko zabrinuti za zdravlje jedne muške osobe u porodici. Odnos sa partnerom također nepromjenjiv, sklad i poštovanje i dalje održavaju sklad u zajedničkom životu. Za one koji su u potrazi za srodnom dušom, april mjesec, posebno u periodu ili mladog mjeseca 8. ili punog mjeseca u Škorpiji 24. vam u susret može doći simpatična i harizmatična osoba koja će momentalno da vam skrene pažnju i zakolica maštu, a i vi njoj. Sretno! Period kada je tranzitno sunce u Ovnu vas obično dovede u situaciju da vas smjesti u 4 zida i da nemate puno mogućnosti za kretanjem i radom onoga što vas čini sretnim. Sve je usporeno, sve se odlaže, situacija u domu maksimalno utiče na vaše raspoloženje, pa tako i na vašu produktivnost na radnom mjestu. Ni na poslu nije bolja situacija, ali izdržite još malo. Već od 8. kada bude mlad mjesec u Ovnu i vaš Saturn 10. aprila bude imao konjunkciju sa Marsom, dobit ćete priliku da promijenite neke stvari nabolje, a uspjeh i zadovoljenje dolazi poslije 19. aprila, kada i sunce pređe u znak Bika i dodijeli vam stabilnost i sigurnost kako na poslu, tako i sa samim izvorom prihoda. Sama sredina aprila zbog svajanja Marsa sa Jupiterom i Uranom također donosi nove mogućnosti za upoznavanjem zanimljivih osoba koji bi u jednom trenutku mogli itekako da se pokažu korisnim i vrijednim, ali isto tako moguće i kontakti sa zakonodavcima, učenjacima, pa i političarima u ovom periodu. Zdravstveno izdržite još malo, barem do 5. aprila, kada Venera bude prešla u znak Ovna, to jest kasnije kada bude imala konjunkciju sa sjevernim mjesečevim čvorom. Možete očekivati naglo poboljšanje zdravlja i jačanje imuniteta. U domu u odnosu sa partnerom do polovine aprila bit će povuci potegni. Svako će da vodi neku svoju politiku, ali već od 20. pa nadalje dolazi poboljšanje, rasprave i nesporazumi se smiruju i ustupaju mjesto ljubavi i smijehu. Za one koji planiraju proširenje porodice, od 24. uz pun mjesec u Škorpiji i od 30. sa Marsom koji prelazi u znak Ovna, a Venera 30. pređe u Bika, ta želja bi mogla da im se ispuni. Vodolija. U toku prve polovine aprila i dalje ćete raditi na sebi u želji da se intelektualno i duhovno nadogradite, razgovarajući sa ljudima iz vaše okoline i upijajući njihova životna iskustva učite šta je dobro, a šta loše. Već od početka mjeseca, kada Merkur bude prešao svoj retrohod, stižu vam važne informacije koje će vam dobro doći i vezane su za dom i porodicu, ili pak za vaše radno mjesto. Za one koji su u potrazi za poslom moguć poziv na razgovor, a za ostale je moguć razgovor sa nadređenima oko promjene opisa radnog mjesta i samog poslovnog ugovora. Financije i dalje će da osciliraju, ali generalno nemate razloga za brigu. Mogući su manji dobici 8.4. kada bude bio mlad mjesec u Ovnu. Od druge polovine aprila, kada sunce bude prešlo u znak Bika, fokus će se okrenuti ka vašem domu i članu uže porodice. Puno toga lijepog i neočekivanog će se dešavati u narednom periodu. Možete očekivati pozive za proslave, kao i lijepe vijesti od vaših rođaka. Što se zdravlja tiče, period od sredine aprila i dalje vam stavlja fokus na održavanje mentalnog balansa, da bi održali dobar imunitet i spriječili da se pojavljuje nesanica i nervoza. Najbolje bi bilo da praktikujete lagane vježbe, izbacite tešku hranu, unosite što više tečnosti, voda, čajevi, prirodni sokovi i da obavezno nađete vremena za sebe i svojih 5 minuta. Situacija u domu sa vašim partnerom dosta mirna, barem prve nedjelje aprila, jer bi druge nedjelje mogla da dođe do nesporazume i rasprava, a od sredine aprila, posebno od 22. do 27. moglo bi da bude period turbulencije, jer nećete uspijevati da nađete se na istim talasnim dužinama sa vašim partnerom. Posebno od 24. kada bude pun mjesec u Škorpiji i sam Mars bude prešao u Ovna, a Venera u Bika, možete očekivati da će se samo odnos sa ukućanima, pa tako i dragom osobom, dosta uskomešati, jer će oni sami imati neke probleme za koje vi u datom trenutku nećete imati adekvatno rješenje. Za one koji su u potrazi za srodnom dušom, prva polovina mjeseca može da donese zanimljive susrete, ali od druge polovine mjeseca moguće je da će doći do određene stagnacije i tišine. Ribe. Pitanje financija, izvora prihoda kao i poslovnih ugovora i dalje je važan predmet razmišljanja i brige kod vas, ali već od 2. aprila kada Merkur bude prešao u svoj retrohod, sve će polako da dolazi na svoje. Informacije i vijesti će pristizati brzinom munje i bit ćete u mogućnosti da regulišete sve ono što vam je do sada vas mučilo, a vezano za ovaj dio vašeg života. I sama situacija na radnom mjestu će se poboljšati, sem u periodu od 11. do 13. aprila, kada je moguć nesporazum ili sa nadređenim ili sa kolegama, ali na sreću to će brzo biti regulisano. Već od 5. aprila kada Venera bude prešla u Ovna, bit će vidljive pozitivne promjene u vašem životu. Razmišljanje i sam stav prema svakodnevnim obvezama će biti staloženiji i praktičniji i bit ćete u mogućnosti da mnogo više obaveza završite u toku dana nego što ste planirali. Što se tiče zdravlja, slabiji imunitet će biti sve do 20. aprila, pa do tada odmarajte, provodite vrijeme na suncu ili u blizini neke vodene površine, ubacite što više voća i vitamina i radite vježbe i stezanja. Od 3. nedjelje aprila kada Mars bude se spojio sa Jupiterom i Uranom, možete očekivati porast dobre energije u vašem životu, pa tako i poboljšanje imuniteta. U domu do sredine aprila mogući su povremeni problemi u komunikaciji, posebno sa mlađim članovima ili rođacima. Odnos sa partnerom i dalje ima oscilacija. Kritičan period može biti od 12. do 17. ili 25. aprila. Za one koji su u potrazi za partnerom, naredni period aprila, posebno od 24. do 30. kada bude pun mjesec u Škorpiji i sam Mars bude prešao u znak Ovna, a Venera u Bika, može na vaš put dovesti osobu koja je prošla kroz mnogo toga u životu i koja će vas vrlo brzo osvojiti svojim disciplinovanim, ali u isto vrijeme i snažnim pozitivnim stavom prema životu. Sretno, astrolog Nevenka Blažik. Ukoliko želite vaš lični horoskop, javite se porukom na broj. Astrolog Nevenka Blažik, Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.